Okupili smo se oko dobrote određene zajednice da se ovom čovjeku koji ovdje živi omogući mjesto, omogući prostor gdje će on susresti svoga Boga. Ako ste pažljivo slušali riječ Božiju, mogli ste zapaziti da se u prvom čitanju spominje brdo Horeb, spominje ono mjesto na koje se Ilija prorok povukao, jer mu je, kako kaže on, već svega dosta. Dolazi, traži lice Gospodnje, želi se ohrabriti, želi se osposobiti, želi Bogu svome reći da mu je sve dodijalo, da mu je već svega dosta, da je umoran od ljudi. Od onih ljudi kojima je navještao pravoga Boga, od onih ljudi koji su mu prijetili da će ga ubiti. To brdo, braćo i sestre, za proroka Iliju je značajno, ali je značajno i za nas danas. Dok prorok stoji pred svojim Bogom, dva puta ga Bog pita: što ćeš ovdje, Ilija? Što ćeš, zar ćeš u pećini pronaći sigurnost svoga života? Bog progovara proroku. Prorok jede hranu koju mu Bog preko anđela šalje, ali on još ne spoznaje da je to hrana, snaga, pralik euharistije, da se osposobi za svoj 40-dnevni hod. I drugi put Ilija ustaje, jede tu hranu i osnažen tom hranom ustaje, susreće lice Gospodnje, susreće Boga živoga koji mu daje snagu da može ići dalje. Čuli smo, braćo i sestre, u evanđelju da se spominje jedna druga gora, ta je gora preobraženja. Isus se nalazi na svome hodočasničkom putu prema Jeruzalemu. Ide iz poganske Galileje na mjesto gdje će biti mučen, odbačen, prezren, ubijen i gdje će treći dan slavno uskrsnuti. Zna on što će biti s njegovim učenicima kad budu proživljavali dramu Velikog petka, kad nastane tišina Velike subote, kad se razbježaju i u njihova srca se uvuče razočaranje. Mi smo za ovim čovjekom išli. Je li sve to bilo uzaludno? Sada ga više nema među nama. Čemu svi ti dani, te 3 godine hoda pred našim učiteljem? Ali on odlučuje povesti svoje učenike na goru preobraženja. I tu se opet nalazi Ilija. On njima želi reći kakvo će stanje biti nakon patnje, nakon svih događaja koji slijede i koji se imaju dogoditi. Jedan od njih govori, jeste li zapamtili tko je to rekao: dobro nam je ovdje biti, načinimo 3 sjenice, jednu Mojsiju, jednu Iliji. Braćo i sestre, dolazimo do jednog trećeg mjesta. Idemo s Horeba, Karmela, gore preobraženja i dolazimo u malo selo, Župevi doši u Dobro. Jesmo li mi svjesni danas ovdje tko je nas okupio? Zašto smo mi ove večeri došli ovdje slaviti i častiti svetoga Iliju proroka? Prisjetiti se imena naših pokojnih branitelja koji su ne samo u kamenu usklesani, nego, kako kaže riječ Božija, u dlanu Božije ruke. Ova sveta gora, ovo sveto mjesto, kako god da ga nazovemo, Horebom, ako se susrećeš sa svojim Bogom poput Ilije, ti koji si umoran, razočaran,
nepravdom pogođen, stani ovdje, zaustavi se, pokri lice plaštem i reci svome Iliji, već mi je svega dosta. A Bog tvoj koji te gleda, progovorit će ti, reći će ti, što ćeš ovdje? A ti mu odgovori, došao sam tražiti utjehu i ohrabrenje. Na ovom svetom mjestu, ovdje na ulazu, u malo selo dobro, u župu vidoše. Kako ti lijepo govori, u mene je riječ Božija. Ja ti svojom rukom pokazujem u nebo, odozgo ti dolazi spasenje. Na gori Horebu, Ilija dva puta čuje riječ Božiju koja govori, što ćeš ovdje, Ilija? I kad tebi budu govorili tvojim imenom, što ćeš ovdje, ti reci, došao sam tražiti utjehu i ohrabrenje za svoj život. Nije ovo, braćo i sestre, nastalo sasvim slučajno. Ovdje je djelovanje Duha Svetoga i ovdje je prst Ilijin prisutan, da ovo selo koje je davno odabralo sebi za zaštitnika Iliju proroka, poput Isusovih učenika koji putuju ovim svijetom, na trenutak zaustavi. Ova prometnica koja prolazi ovda, možemo je nazvati da ide iz poganske Galileje prema Jeruzalemu, ide iz Livna prema Njemačkoj, Australiji, Kanadi i ne znam kojoj već zemlji, gdje nas je životni put odveo. Ali tebi koji prolaziš tom prometnicom, Isus govori, stani, povuci se, dođi na ovo sveto mjesto, preobrazi svoj život. Odmori se, umoran si, potrebna ti je utjeha i ohrabrenje. Možemo li, braće i sestre, iščitati današnjeg čovjeka? Možemo li iščitati ovo vrijeme u kojem mi živimo? Da vidimo s čim se to sve današnji čovjek susreće. Što to sve razdire dušu današnjeg čovjeka? Je li današnji čovjek duboko razočaran? Je li današnji čovjek umoran od tolikih podjela? Je li umoran od tolikih nerazumijevanja, neprihvaćanja, pa čak i u svojoj obitelji gdje živi, počesto doživljava nerazumijevanje i neprihvaćanje? Je li današnji čovjek umoran od nepravde? Je li umoran od tolikih muka i problema koji ga snalaze i pritišću? I tebi, čovječe, koji sve to proživljavaš, koji govoriš poput proroka Ilije, već mi je svega dosta. Koliko mi danas susrećemo ljudi, nažalost, susrećemo ljudi koji govore ujače, sve mi je dodijalo. Ne mogu više izdržati, ne mogu se više nositi s tolikim problemima u obitelji, u društvu, u crkvi, gdje god dođe muka i tjeskoba. Tebi Bog govori, tebi riječ Božja govori, umorni čovječe, zastani. Zastani na ovom svetom mjestu, ovdje gdje te dočekuje tvoj prorok Ilija. Onaj koji je prošao isti put kao i današnji čovjek. I u njegovom životu postoje dvije stvari koje se reflektiraju u današnjem društvu. To su, braće i sestre, sličnosti i razlike. Sličan je današnjem čovjeku koji je umoran od života i koji poput njega govori, već mi je svega dosta. I različiti smo od njega, jer se ne borimo za ime Božije, ne borimo se za riječ Božiju, ne borimo se za navještaj pravoga i istinskoga Boga. Kako se ne borimo? Mi se nađemo u društvu gdje se vrijeđa ime Božije, gdje se psuje Bog, gdje se vrijeđa Gospa, gdje se vrijeđaju sveci, ali mi šutimo. Kao da se to nas ne tiče. Dođe netko u našu kuću i psuje Boga, mi mu ne smijemo reći, u mojoj se kući ne vrijeđa ime Božije.
Tu smo, braće i sestre, različiti od proroka Ilije. Ali on danas nas poziva, dok stojimo ovdje na ovom svetom mjestu, dok iščitavamo imena naših pokojnih branitelja, sjećamo se tih ljudi, nije to tako davno bilo, kako naši predstavnici na radiju rekoše kako je to teško vrijeme bilo. Otići sa svojim kolegom, braniti svoj dom, a vratiti se sa svojim koji je pogođen od strane onoga koji je htio uzeti i opkoliti ovo sve. Danas nas oni, braće i sestre, pozivaju. Pozivaju nas njihova imena. Borite se za ono za što smo se mi borili. Ginite za onu istinu, za onu pravdu za koju smo mi svoj život položili. I poput proroka Ilije, koji evo gore negdje posjeća nas da i on djeluje, recimo svome Bogu, izvršio sam sve što trebam, umoran sam od života, ali dobri Bože, pomozi mi. Sada ćemo se ustati i obratiti molitvom našem Ocu Nebeskom. Oče Nebeskom,